srdačno pozdravljam i zahvaljujem se što ste došli u ovu svečanost. Mogu vam reći da sam sa velikim zadovoljstvom pisala ovu monografiju i prisjetila se svih lijepih trenutaka i događaja koncerata koji su se odvijali 20 godina, a naravno bilo je teški dan. Kada sagledam ovako 20 godina unazad, ovako ukratko bih vam mogla samo reći nekoliko rečenica, znači ja ću vam naravno prepričavati sve što hoćete čitati u knjizi, ali mogla bih reći da je glazbeno obrazovanje u Vukovaru se odvilo u tri faze. U prvoj fazi, da vam ne počnem, kada je jedna skupina nastavnika, dakle pet nastavnika, petorka, ne bih tako nazvala, okupila učenike po školama i započela se rada. To je trajalo jednu školsku godinu i nakon toga se ta petorka razišla. Onda u drugoj nekakvoj fazi se formirala opet nova petorka, novih pet nastavnika koji su nastavili raditi i to je trajalo tog sastavu tih pet nastavnika. Druga petorka, oni su radili 7 godina školskih i tu je nekakav broj učenika stalno stagnirao od 70 do 90 i to je bilo jedno vrlo teško razdoblje. Kada smo eto nastavili zadržati djecu i bitna nam je bila opstojnost tog odjela. Iz te prve petorke, prvih pet nastavnika koji su sve pokrenili, do današnjih dana ostala sam u školi samo ja, a iz druge petorke je ostala kolegica Renata Somrak i kolega Vlada Jagar do današnjih dana. Mogla bi vam reći da je nakon toga došla ta treća faza, kada je došlo do procvata, bi rekla, počeli su upisivati sve više i više učenika, naravno s tim i više nastavnika i počelo se više održavati koncerata, javnih nastupa i tako. U cijelom tom procesu nekakvog glazbenog obrazovanja našeg razvojnog puta uvijek su bili jako važni nastavnici koji su animirali djecu i uz nastavnike naravno da su prevažni bili i učenici. Osim toga, jako su bile važne i bitne donacije instrumenata, jer bez tih donacija u to vrijeme jednostavno ne bi mogli napraviti kako smo napravili. Naravno, ljubav prema glazbi je uvijek bila prisutna i uvijek je stalna. I bila je u to vrijeme nekako u tom našem razvoju bila bitna zajedništvo i sloga. I kvalitetno smo radili, bila je bitna i strpljivost puno puta i ustrajnost, a naravno i koncerti, i javna djelatnost i javni nastup. Prisjećajući se svega unazad, sretna sam evo, danas što glazbeni odjel broji više od 10 učenika i 21 nastavnik i da je zauzeo značajno mjesto u našem gradu društvenoj zajednici. Zahvaljujem ravnateljici Lidiji Miletić koja je dala podršku za objavljivanje monografije i našem javnom uredniku koji prihvatio uredništvo gospodinu Draženu Živiću, našoj dragoj profesorici Miljani Ilinčić koja je dala svoj doprinos u knjizi sa sjećanjima, a mogla bi reći da je ujedno, možete pročitati knjizi, bila ona od prvih sudionika davne 1666. godine, kada je bila osnovana pokušaj da se glazbena škola osnuje u tim prvim trenucima. I zahvaljujem se kolegici Ani Bučanac bivše koja je bila u onoj drugoj petorki koja je sada cijelo život u okolnosti u drugoj školi. Zahvaljujem se našim mojim kolegama, suradnicima koji su mi pomogli, Vedrani Matić, Nikoli Šujici, Darko Kojeđiću, Jaseki Bognar, onda suradniku Todoru Antiću, lektorici, gospođi Narcisi Tvorek, dragom suradniku Mariju Soldi, koji je strpljivo sa puno volje tiskar i tehnički pripremao ovu knjigu, monografiju za tisak. I evo, na kraju želim još reći samo ovo. Da nije bilo te važne prošlosti, ne bi bilo ni ove današnje sadašnjosti,
a ne budućnosti. I jednostavno možemo biti ponosni na ovo što imamo danas. I želim glazbenom odjelu, plesnom odjelu još puno uspjeha i da se dalje razvija i puno kvalitetnih, talentiranih učenika koji će sticati glazbena znanja i na taj način razvijati glazbeno obrazovanje u ovom području, a i kulturu našeg grada.